Pozdrav svim ljubiteljima nogometa. Dobrodošli u novu epizodu Nogometnog aspekta gdje ćemo razgovarati o lažnoj devetci. Dobili smo nekoliko upita pa smo odlučili malo pojasniti što zapravo znači lažna devetka i na koji način ona sudjeluje, odnosno na koji način ona pomaže ekipi, a zapravo i samim tim dolazi do izražaja u nekoj aktivnoj igri. Znači ovdje se nećemo doticati nekih treninga za lažnu devetku ili nekog taktičkog postavljanja ili u principu ne znam nija neko takih šema, nego ćemo striktno objasniti što je to lažna devetka, kakve predispozicije treba imati i na koji način zapravo ona sudjeluje u ovakvoj nekoj fazi igranja nogometa. E sada ovako, znači, kao što možete ovdje vidjeti, zelena, znači ovi zeleni magnetići, oni su protivnička ekipa. Crvenim je označena lažna devetka, žuti su suigrači naše lažne devetke i ovaj crni magnetić označava loptu. E sad ovako, prije nego što krenemo sa nekim, ajmo reći, pojašnjenjima, objašnjenjima itd. itd. Mene zanima i volio bih da mi u principu da zamislite vi sebi prije nego što ćete pogledati ovaj video, koji igrači su po vama zapravo idealni za lažnu devetku? Da li je to Lewandowski, je li to Kane, je li to Icardi, Cavani, Mbappe, Suarez, Benzema, Messi i tako dalje. Da li su to neki igrači koji su igrali za lažnu devetku ili zapravo tu treba biti neki drugačiji igrač, neke drugačije vrste, jer znamo da je zapravo lažna devetka došla baš po onoj priči španjolske reprezentacije u nekom reprezentativnom obliku, usudio bih se reći, ali isto tako i s početcima, ajmo reći te neke ere, Guardioline, Barcelone, tako da volio bih da se zamislite, znači, sad tu priču, te neke lažne devetke i da prije nego što pogledate do kraja ovaj video, da se zamislite koji je to igrač po vama lažna devetka, što zapravo znači po vama lažna devetka i onda ćete na kraju ovog videa vidjeti da li je zapravo to baš tako kako ste vi to zamislili ili tu možda ima određenih drugih stvari, te naravno onda poslije toga ćete ostaviti pozamašan komentar kojeg ću ja rado pročitati. Tako da nećemo previše gubiti vremena i bacamo se na posao. Ekipa, evo nas nazad. Znači, priča je vrlo jednostavna. Lažna devetka je igrač koji uvelike pomaže svojim suigračima i mora biti strašno iznad prosjeka kada govorimo o tom i kognitivno, znači sada ćemo pojasniti način što znači riječ kognitivno, znači kognitivno znači kada vi osim prirodne inteligencije koju imate, imate sve ostale aspekte u vidu za nogomet, one koje su vam potrebni u nogometu na određenoj poziciji, da budete intelektualno, odnosno pa čak možda na tom nekom inteligencijskom nivou bolji od igrača koji vas između ostalog čuva, odnosno vaših protivnika, ali naravno od svojih igrača, jer baš ste zbog toga dobili tu poziciju koju igrate. Vraćamo se na lažnu devetku. Znači, lažna devetka mora biti kognitivno puno superiornija od ostalih svojih igrača. Mora imati izuzetno po meni izražene tehničke predispozicije, a onda naravno i taktičke, te mora biti individuo koji rješava utakmicu. E sad, mora. Ovo zadnje je kod mene, znači to je neka moja percepcija nogometa, i za mene to mora biti individuo koji može riješiti utakmicu, znači koji može dobiti loptu i riješiti utakmicu. Zašto? Lažna devetka je se počela percipirati sa postavljanjem Lea Messija na tu poziciju i zato su svi odlučili i privolili taj sustav igranja. Onda poslije je igrao to David Silva u Španjolskoj, pa su se onda prebacili i ostali igrači, kao recimo Aguero, pa onda kako je Gabriel Jesus stigao, Lewandowski je jedna vrsta te lažne devetke, posebice sada unazad dvije godine, iako on i dalje ima nevjerojatnu i veliko potentnu moć zabijanja golova. Isto tako, znači, tu kad govorimo o tim vrhunskim napadačima koji igraju tu poziciju lažne devetke, ne možemo ne spomenuti Luisa Suareza koji je fenomenalan u Barceloni, koji ima veliki konto i asistencija i zapravo zbog njega Messi igra tako kako igra, jer Messi više ne igra tu poziciju lažne devetke.
i znači to su neki moderni napadači koji iz moje perspektive mogu igrati poziciju lažne devetke. No ja ću se vratiti na taj neki idealan primjer lažne devetke gdje ću vam ukazati na neke elemente koji su po meni ključni, koje sam ja uspio vidjeti i onda bih htio da onda vi na temelju tih stvari da vi zaključite da li je po vama to pravi primjer lažne devetke. Znači, lažna devetka iz moje perspektive igrača je Leo Messi. Kao što smo rekli, kognitivno jak, tehnički nevjerojatno dobar. Igrač, individuo koji može riješiti utakmicu. Ponavljam, vratit ću se, to sam već rekao, stvarno zbog njega su svi počeli forsirati taj način igranja. Španjolska je doduše bila primorana jer u onom trenutku kada su igrali veliko nadjecanje nisu imali pravog napadača, pa je Vicente del Bosque doskočio i tom problemu zapravo s tom primjenom lažne devetke i priča je zapravo vrlo jednostavna. Lažna devetka treba biti napadač koji će stvarati prostor svojim krilnim igračima, asistirati i dolaziti iz drugog plana. To najbolje prikazuje ova ovdje šema. Znači, imamo vratara, imamo 4 branića, 1, 2, 3, 4, 2 centralna i 2 bočna, 1 lijev, 1 desni, normalno. Imamo 2 veznjaka, znači 2 centralna vezna, sad tu možemo govoriti da li su defenzivni ili baš centralni, to je sad stvar svačije percepcije. Imamo 2 bočna, krilna igrača, nazvat ćemo ih krilnima, ali ne moraju to biti u sustavu 4-4-2. I imamo 2 napadača. E sada ja nisam logično postavio kompletnu zamisao, ali vi možete sebi zamisliti, tipa ne znam da uz ovu ovdje ekipu, znači gdje imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, znači još 2 igrača tu, jer ovo će biti bekovi koji su visoko podignuti, ovo će biti krilni igrači koji su, ajmo reći, pokušali bekovima osloboditi prostor s tim sa svojim ulascima unutra. I imamo lažnu devetku sa 2 centralna vezna, defenzivni vezni ćemo karikirano zamisliti da ima loptu i da imamo 2, ajmo reći, ta fiktivna stopera. Nisam ih stavio, ali evo, sad kad možda bolje malo razmislim, trebao bih jer s tim će se dobiti puno širu sliku. E sad ovako, što zapravo lažna devetka u ovom slučaju radi? Znači, nikad vam se neće desiti baš situacija da će biti ovako. Ako bude ovako, lopta ide, znači, drito do njega, jer onda imate tu razno razna križanja, znači onda ćete imati prilaženje od strane ovog igrača unutra, od strane ovog igrača unutra. E sad, ako je on dovoljno dobar i ako zna rad primanje lopte u prijenosu, prijenos i sve ostale tehničke atribute, znači koji spadaju u domenu tehnike sa loptom i tehnike bez lopte, ćemo naknadno raditi, jer kažem, ovo je bio više princip rada gdje ćemo nekako sa globalno generalno krenuti na detalje, jer mislim da će tako vama biti lakše. Znači, ako je on dobar i ako može loptu primiti, točnije ne primiti, nego ako može odmah kod dodavanja lopte napraviti prijenos, što znači da neće gubiti vrijeme na primanje i štopanje, nego da će ju odmah, znači, napraviti prijenos na ovu stranu i gurati loptu iza stopera ili ispred stopera za svoje krilnog igrača, ili će mu bek doći ovdje pa će ga dobro ovaj ispratiti. Znači, evo još jedna situacija sad kad već pričamo o tom. Ako je loptu primio u prijenosu i ako bek slučajno dobro prati svog krilnog igrača i zatvara, onda će definitivno bek, njegov bek pobjeći i onda će moći njega odigrati ovdje, te onda, znači, naravno imamo ovu vrstu, ajmo reći, nekog kretanja važnog, jel, ulaska na udarac i tako dalje, jel. To je sad samo jedan primjer, znači da se vratimo nazad na priču što i kako, na koji način zapravo je njegova glavna i osnovna funkcija. Znači, glavna i osnovna funkcija naše lažne devetke je da stvara prostor. I to je baš, znači, ono zbog čega je namjena velika. Svaki put ćete vidjeti nešto na ovu foru. Znači, ako već govorimo o nekoj postavljenoj obrani. Postavljena obrana na, ajmo reći, napadanje druge trećine. Prva trećina je prva 33 metra, sljedeća 33 metra, druga trećina, zadnja 33 metra, to sad govorim više ovako da možete shvatiti, znači doslovce horizontalno podijeljen teren na 3 dijela. Priča je ovakva, da razjasnimo što zapravo i najviše radi lažna devetka. Lažna devetka okupira ovog i ovog stopera i stvara im velike probleme i gdje god da dođe stvara onaj famozni trokut. Na koji način? Zamislimo sad da lopta ide ovdje
automatski će iz ove pozicije lažna devetka doći ovdje, primit će loptu, ovaj će vjerojatno potom imati protrčavanje ovdje, ovaj će ga pokušati priknuti s ove strane i gledajte sad problematiku. Cijelo kretanje tih igrača, znači lopta je došla kod ovog, lažna devetka je tu, ovaj ima tendenciju kretanja ovdje, ovaj ima tendenciju kretanja ovdje i ovaj ima tendenciju kretanja ili s ove ili s ove strane, jer stoper sad ostaje jako široko. Znači, gledajte sad ovaj prostor. Ovaj ovdje prostor vam popunjava vezni igrač. Stoper ide višlje. Ovo je taj prostor kojeg ostavlja lažna devetka. I sad gledajte problem. Perifernim vidom ili standardnim vidom vi čak ne možete vidjeti ovog igrača koji vam dolazi. I sad ako imate kvalitetnog veznog, znači ako ne možete vidjeti ovog igrača kada vas stoper ga ne može vidjeti, a ako bek nije dovoljno dobar i ako nije dobro pozicioniran, imat će jako velikih problema u što bi rekli u nekoj utrci i pitanje je da li će ga stići i znamo da je Barcelona zabila tako jako puno golova, odnosno da su baš zbog toga Vilja i Pedro došli do izražaja. Centralni vezni ima loptu. On je može odigrati ovom igraču. Šta se događa? Događa se čim je on odigrao ovom, ovaj će krenuti tu i ovaj ovdje. U tom trenu je ovaj već tu negdje, lopta će ići Messiju koji je ovdje, ovaj ga neće napast zato što će imati problematiku dolaska ovog igrača. On ima loptu za Messija, znači ovdje, i Messi, govorim Messi zato što je za mene on idealan primjer lažne devetke, može direktno odigrati igrača na ulasku, znači ovdje, bez ikakvih problema da bude offside zamka. Offside zamke neće biti zato što će ovaj krilni otići skroz ovdje i ovaj će ga pokušati ispratiti. I s tim će, znači, ovu liniju offside zamke povući do tu negdje gdje će ovaj dalje imati prostor i ovaj ga neće uspjeti hvatati. Znači, to je sad samo jedan globalno primjer na koji način je to izvedeno u tom nekom vidu. Znači, u tom nekom vidu odigravanja lopte iza protivničkih leđa. Znači, nadam se da ste pokopčali, ako niste, upravo sada slijedi taj jedan grafički prikaz na kompjuteru gdje ćete vi moći to nešto lakše zavidjeti. Ekipa nazad. Znači, sada ste mogli vidjeti na način na koji sam to ja zamislio, odnosno na koji način lažna devetka obavlja taj svoj dio posla unutar, ajmo reći, tog nekog dijela stvaranja praznog prostora i otvaranja pozicija. Znači, ono što ste vidjeli, mogli ste vidjeti, znači vidjeli smo poziciju kako smo napravili akciju sa ove strane na ovu. Tako isto moglo biti odigravanje na ovu stranu, gdje bi se ovdje povukla lažna devetka, ona bi imala ubacivanje na ovog ovdje. Ista priča, apsolutno ista priča. Znači, to je samo ogledni primjerak što lažna devetka radi na ulasku u treću trećinu, odnosno u završnu trećinu. Vraćamo se sada na drugi dio onog što lažna devetka isto tako jako puno radi, tako da još jedan prikaz malo na ploči, jer lakše mi je na ploči čisto da vi skužite šta je priča nego samo da vam bacim animaciju. Nakon toga ćete vidjeti naravno i još jednu animaciju gdje ćete naučiti što zapravo lažna devetka radi u ovom drugom svom dijelu otkrivanja prostora igračima. Znači, idemo ovako. Lažna devetka u tom nekom drugom dijelu, da bi se spriječila ona priča koju smo pokazali u prvom poglednom primjerku, morate povući svoje vezne igrače nazad, centralne vezne igrače nazad, kako bi stvorili numeričku prednost i stavili dovoljno smetnji lažnoj devetci da ne može napraviti tu problematiku koju je napravila u prvom navratu. Znači, povlačimo veznjake dolje, lažna devetka će uvijek izaći van, jedan veznjak će ga preuzeti. Pitate se što je sad s ovom dvojicom napadača, logično, onda morate povući ekipu dublje i tu povlačite oba svoja napadača
i jednostavno puštate ekipi da igra protiv vas. Znači da vas drži pod posjedom jer želite neutralizirati igrača koji rješava susret i ruku na srce. To je ono što su se svi mučili u prvom naletu kada je Pep Guardiola odlučio na Messi implementirati novu poziciju. Ja opet se vraćam, nemojte misliti da ja ovdje sad govorim Barcelona samo zato što eto, Barcelona je, ne znam, nije najbolji klub na svijetu. O tom je sve, znači o tom tko kako shvaća Barcelonu na koji način ili neki drugi klub, to je njegova priča za sebe. Ja to ovdje govorim čisto zato što na, baš na njihovom primjeru mogu dati najbolju sliku ove lažne devetke, jer oni su je zapravo, što se kaže, i dotjerali sa Messijem do tog nekog, ajmo reći, nogometnog savršenstva. E sada, znači, povukli smo se iza, naši krilni igrači moraju ući više unutra kako bi otvorili više strane po bokovima, jer obično, kažem, u svakom sustavu, to kažem, možete vidjeti, eto, baš i po Barceloni, ponovno, Alves, Alba, uzet ćemo Real Madrid, imamo Carvajala, Marcela u najboljim danima, jel' tako? Znači, da dobiju prostor i igru jedan na jedan. Zato što se ekipa povukla dublje, ali kažem, o tom sad nećemo pričati, to je bila priča onaj sustav 4-3-3, jer ovo je zapravo isti takav sustav 4-3-3. Ili 4-4-2, zavisno kako ko gleda na taj, na tu lažnu devetku. Ja ću reći 4-3-3, a ostali kako hoće. Znači, ovo je to neko kretanje koje će napraviti igrači kada se povuku dublje. E sad, da bi, znači, što zapravo sad lažna devetka čini u ovom dijelu? Pa lažna devetka zapravo sad svojim omogućenim pravim igračima, koji su zaduženi za kreaciju, da taj posao i rade. Lopta je kod stopera, lažna devetka će u ovom trenutku, u tom dijelu, malo sam otišao krivo, ali ajmo reći, evo, u tom nekom dijelu, po ovom što sam nacrtao, tražiti prostor niže, jer s tim će odmah na sebe navući jednog igrača, drugi će gledati da zatvori još jednog veznog koji će se morati tu pridodati. To je recimo kod Barcelone bio Iniesta, ako ću uzeti Real Madrid kojeg sam baš aktivno pratio, onda je to bio inače Luka Modrić koji će doći ovdje ili ovdje, pa će ga drugi veznjak morati čuvati. Napadač će morati pokriti taj neki put dodavanja, lopta je sad ovdje kod ovog ovdje veznjaka. Znači, priča ide ovako. Sad s ovim ste zapravo omogućili svojim igračima da imaju kontrolu. Na koji način? Lažna devetka okupira dva igrača. Jednog igrača. Cilj ovog svega je da im omogućite igru 1 na 1 jer su nevjerojatno kvalitetni 1 na 1. Jel? Znači imamo tu, ne znam, uzet ćemo Cristiano Ronaldo ili Neymara, uzet ćemo na ovoj strani Marcela ili Albu, na ovoj strani ćemo uzet Carvajala, Volkera, ne znam, uzet ćemo Dani Alvesa u najboljim danima. Tu ćemo dovesti veznog igrača, možemo tu staviti Modrića, možemo staviti Iniestu, nebitno. Ovdje ćemo staviti Krosa, Busquetsa, tu ćemo staviti Xavija, što se kaže tih nekih oglednih primjera, Gundoana itd. E sad, gledajte ovo. Znači, pogledajte sad prostora. U onom prijašnjem dijelu smo imali tu, ovdje smo imali tu neku numeričku prednost od strane zelene ekipe, jer naša tri veznjaka nisu se mogla nositi sa njihova u principu dva i sa dva bočna koja će suziti prostor kad god da se ta lopta odigra unutra. Znači to je u principu igranje uvijek 2 na 3, 4 na 3, 2 na 1 itd. U najboljem slučaju za nas to je 1 na 1, ali onda se, znači, kažem, traže neke druge alternative, traže se to neko kretanje između linija. E sada, ako smo željeli to neutralizirati u vidu protivničke ekipe, onda smo morali napraviti ovakvu stvar, povući se dublje, jednostavno pustiti igračima da igraju. Ali kažem, onda imate drugi problem, onda imate problem same tranzicije, ali ne bih to ja baš tako rekao, te tranzicije, ali tranzicija se više koristi u nekom terminu kada uzimate loptu i idete napasti, što bi bila pozitivna tranzicija, negativna tranzicija kada idete se braniti, znači kada uzimate loptu i idete se braniti. Priča ide ovako, sad zamišljamo da je ovo veznjak, ovo je defenzivni vezni, ovo je centralni branič, lopta ide ovdje, kad lopta ide ovdje,
ovaj igrač ide ovdje, ovaj izlazi na njega, ovaj ostaje skroz široko, skroz široko, ovaj se vraća ovdje i okupira pažnju ovog igrača koji ga mora ispratiti jer će biti sam i stvorit će numeričku prednost ovdje. Znači mora, jer zamislite da on ostane ovdje, gledajte sad ovo. Znači to ovo je totalno znači neproporcionalno markiranje igrača. Jedan igrač ovog pitanja da li ga možemo i računati, imate tu 2 na 1, ulazi, to ne smijete se dopustiti. Znači ovaj ga prati, lopta ide ovdje kod stopera, krilni će se znači malo pridružiti ovdje bliže, ovaj će ga lagano, ne puno ispratiti, ovaj će naravno tražiti ulaz ovdje. E sad, evo vidite, znači u čem je priča. Vi sad kao kvalitetan stoper zamislite Ramosa, mislim da ste svi vidjeli Ramosa ili Pikea mali milion puta da ovo rade. Ili će puknuti loptu kroz prostor ovdje, ili će dobrom dijagonalnom loptom na tempiran ulazak ovog igrača poslati loptu dijagonalno ovdje. I šta onda imate? Čim ta lopta ide dijagonalno tu, ajmo reći da je lopta u letu negdje ovdje, vi imate ulazak igrača ovdje, imate kretanje lažne devetke tu koja će ostati zastat. Znači sigurno će zastat jer to je tako, ne mora zastat, ali ja ću reći da će zastat jer znam da će zastat. Ovaj igrač, veznjak, odnosno krilni, ispričajte me, ide ovdje, veznjak ide ovdje. Devetka je ovdje, lopta dolazi tu. U tom trenu, sada ne pomjeram sve, vidjet ćete u animaciji, ovaj će igrač biti ovdje, ovaj će lažna devetka biti ovdje na povratnoj, a veznjak ovdje, s tim da će se već napraviti overloading sa ove strane, u tom nekom vidu. Znači imat ćete ponovno jedan, ajmo računati ovog koji ima loptu, jer i on je tu u zoni i udarca čak odavlja, ako je dobar strijelac. 1, 2, 3, 4, 5. 5 igrača unutar 16 metara, obično je lažna devetka na povratnoj lopti, znači obično se takve stvari dešavaju, jer ona uvijek dolazi iz drugog plana, naravno to ne mora biti striktno povratna lopta, to može biti lopta upućena ovom igraču, može biti upućena ovom igraču, može se tražiti igrač na drugoj stativi, nebitno je, zavisno to kako će ovi igrači pokriti ove unutra. Ovo sad izgleda stvarno veselo, a da bi izgledalo manje veselo, pustit ćemo aplikaciju pa ćete vidjeti nešto zornije kako to izgleda. Evo ga, vidjeli ste i taj drugi primjer i samo ću dodati, to je znači još jedna samo mogućnost od razno raznih opcija koje možemo dodati lažnoj devetki. Lažna devetka znači mora biti jedan kompletan igrač, nemojte se začuditi ako lažnu devetku baš u toj nekim analizama koje gledate i na nekim drugim stranicama, dođe tu pa krene graditi akciju kako bi stvorila numeričku prednost ovdje sa ona dva stopera, sad čujte mene, dva stopera, dva veznjaka, zadnjim veznim i centralnim veznim ovdje, kako bi stvorila numeričku prednost 3:2. Neće se izgubiti taj napadač zato što onda obično u tom sustavu lažne devetke 4-3-3 uvijek gurne jednog ili čak možda oba krilna igrača na pozicije napadača i bočni igrači odu jako visoko okupirati te bočne pozicije, tako da se zapravo koncept ne gubi, bitno je samo da u ekipi vlada jedna velika homogenost. Ono što želim naglasiti kod lažne devetke je da, još jednom, da to mora biti zaista kompletan igrač u svakom smislu, tehnički mora biti perfektan u kretanjima s loptom, u kretanjima bez lopte. Pričat ćemo o tom poslije šta spada pod jedno, šta spada pod drugo. Isto tako, mora biti kognitivno nevjerojatno jak, mora biti individualno nevjerojatno strašan igrač koji zna riješiti utakmicu, koji ima udarac izvana, koji može i driblingom izbaciti dvojicu, trojicu, jer na takvoj igrača ćete se nekako najviše osloniti na tu lažnu devetku, mora imati nevjerojatno to završeno davanje. Ako govorimo o napadačima koji to mogu i koji to rade,
Prvi od njih je Luis Suarez, drugi od njih je, po mom sudu, znači ja govorim po mom sudu, i htio bi da vi kažete ono što, znači sad nakon ovog svega prikazanog, što vi mislite tko je u ovom modernom današnjem nogometu lažna devetka. Znači, Luis Suarez definitivno broj 1, nakon njega dolazi Sergio Aguero, poslije Sergio Aguera tu imamo, pa usudit ću se reći čak jednim dijelom, i Lewandowskog, iako je Lewandowski po meni više igrač koji voli napasti 16-terac, igrač koji je u prijašnjim sezonama puno više igrao, a u principu unutar 16-terca i van, otprilike negdje do nekih 20 metara, sada to više nije. Lažna devetka je isto tako i Messi. Lažna devetka po meni iz Real Madrida perfektno može biti i Isco Alarcón, samo kada bi se tu koristio. Po meni osobno, ako ćete me pitati, već spomenuo Iska, po meni to nije Karim Benzema. Karim Benzema je devetka s dušom desetke, što bi zapravo trebala biti lažna devetka, ali to kažu oni koji vole Karima Benzemu, a ne oni koji gledaju objektivno nogomet. To je neko moje viđenje stvari, jer ne može biti niti jedna igrač broj 9 da ima 1400 udaraca prema golu u 10 sezone da zabije 247 golova. To je smiješno i apsurdno. Ali to ćemo ostaviti za neki drugi video, kada budemo govorili o tim nekim rasnim napadačima. I isto tako, znači, mora biti igrač koji će rješavati nešto u vidu, pa ako ćemo gledati staru gardu, pa možda čak i Zlatana Ibrahimovića. Tako da evo, to je neko moje mišljenje što je zapravo lažna devetka. David Silva, recimo, sad već kad pričamo o tim igračima, to su igrači po meni kvalitetni za lažnu devetku, jer on nije onaj klasičan igrač kao recimo, evo sad je u modi Haaland, pa nije klasičan kao što je recimo bio PSG, svi se sjećate Pitera Krauča, pa onda Lukaku, Lautaro Martinez, evo sada kažem, volio bi da vi napišete te komentare tko je lažna devetka. Evo recimo Lukaku, Krauč, onda znači ti robustni igrači, to ne mogu biti lažna devetka. To su igrači koji su za spuštanje lopte, to lažna devetka ne radi. Znači lažna devetka nije tu da spušta lopte koji će ići zrakom, on je tu da primi i da razigrava kada ne mogu playmakeri, kada može odvući veznjaki i osloboditi playmakere, da oni igraju, da oni razigraju, to je isto njegova zadaća i zadaća da zabije gol, da rješava utakmice. Zapravo, usudit ću se reći da je to pozicija koja najviše nekako sudjeluje u igri tokom cijele utakmice, ako vam ekipa ima posjed, tako da evo, iz neke moje perspektive, to stvarno mora biti izuzetno kompletan igrač, to ne može biti bilo tko. I zaista to ni dan danas ne može igrati bilo tko i nazivati se nekim velikim igračem ako nema to sve, a ako ima, onda se zna kako to izgleda na terenu. Ekipa, u globalu to bi bilo to. Ako ste čuli nešto pametno, svakako bih vas zamolio da nabacite i subscribe i like na video, ali prije svega tog želio bih da ostavite komentar. Zanima me vaše mišljenje, mislite li da sam u pravu ili da nisam u pravu, da li sam nešto preskočio. Svakako napišite tko je sada po vama pravi primjer lažne devetke, ne računajući, znači ove koje ja nisam spomenuo, ili od ovih koje sam spomenuo, zašto mislite da on možda nije, itd. Jer zaista bih volio vidjeti na koji način vi razmišljate, a onda se naravno bacamo i na sljedeći video. O tom neću previše pričati, ali isto tako bit će definitivno zanimljiv i tražit ćemo komunikaciju s vama. To bi bilo to, ekipa, tako da evo, mogu vam samo zaželjeti da se odmorite, jer evo, danas je praznik, pa svima koji ga slave, sretan i blagoslovljen Uskrs. A odmorite se, evo šta da vam kažem, odmorite se i vidimo se uskoro. A do tada, do sljedećeg videa, sretno i pozdrav!